Nalazimo se na OPG-u Košić Mario. Poljoprivredno gospodarstvo djeluje od 1998. godine. Uzgajamo mješovito povrće. Evo, nalazimo se u plasteniku rajčice. Rajčica je vrlo dobra sorta. To je hibrid napravljen na starinsku sortu sa vrlo tankom pokožicom, a unutra je mesnati i vrlo ukusan. U 6. mjesecu, kada smo izložili svoje prve proizvode, prvu rajčicu, cijena je bila nešto viša. Ljudi to nisu dobro prihvatili, ljudima je sve skupo. Skupo je ljudima, skupo je i nama proizvoditi i to je jednostavno neka lančana reakcija gdje si mi ne možemo pomoći. U budućnosti smo vrlo zabrinuti za proizvodnju hrane. Zbog elementarnih nepogoda, zbog tuče, suše i svega kada nas je snašlo u ovo zadnje vrijeme, hrana pati. Proizvodnja pati, vanjski uvjeti su nemogući, zbog toga i porast cijena mora biti čisto da obdržimo svoje gospodarstvo.